I prije sporta vodimo vas u Slavonski Brod na jedinstven advent iz davnina koji je utemeljen na tradiciji djelima Ivane Brlić-Mažuranić. Slavna je književnica u gradu na Savi stvorila mnoge poznate likove. Sada ih možete sresti u šetnji gradom i uživo i virtualno. Pandemija je ispraznila ulice i trgove, ali obiteljske šetnje nisu zabranjene. Pa kad se upale blagdanske lampice, počinje čarolija. Jako nam je lijepo, volimo šetati tu u gradu i onda nam je svaka zanimljivost super. Tako da lijepo nam je. A brodski advent poseban je. Advent iz davnina inspiriran je pričama iz davnine Ivane Brlić-Mažuranić. Napisala ih je prije više od stoljeća baš u Slavonskome Brodu. Kombiniramo ono što smo mi napravili prije 18 godina, ali kad kažem mi, onda mislim na grupu od preko 100 umjetnika iz cijelog svijeta. Sve koji su sudjelovali u animaciji i interaktivnoj obradi Ivaninih priča. Ove umjetničke instalacije s likovima Kosjenke, Regoča i ostalih junaka samo su nastavak tog svjetski uspješnog projekta. Drago mi je da tu živi duh taj i ljudi, ovi što niko nije odustao od toga. Bez obzira koliko je loša situacija, svaka čast. U svakom slučaju da je lijepo da malo razbije ovu, kako bi čovjek to opisao, korona tugu. Ako ne šetnjom korzom, onda virtualno. Tako svaki dan naš adventski kalendar, točno u 12, dolazi sa novim poklonom. Nekad je to priča, nekad je to neki recept zgodan, jedan od crtića koje smo mi radili. I svi su pozvani da na temeljima tradicije i dobrote iz Ivaninih priča stvaraju budućnost. Nije li to baš prigodno za vrijeme došašća i slatkog iščekivanja?